Možda ne u opsegu i kvaliteti kako bi mi željeli da bude, ali oni žive i svakim danom iskazuju rezultate. To su Zagrebački digitalni grad, gradska tvrtka za upravljanje i razvoj distributivne telekomunikacijske mreže koja je već pri svom rođenju imala neprijatelja u moćnom telekomunikacijskom divu. Od rijetkih podružnica Zagrebačkog holdinga koja ostvaruje dobit, ali ne dobit koja dolazi iz džepova naših sugrađana, već od onih koji ostvaruju ekstra profite u današnjim kriznim vremenima. No, pored navedenog, digitalni grad ima važnu misiju i cilj, a to je omogućiti sveobuhvatan razvoj modernih informatičkih i telekomunikacijskih tehnologija kao jednog od najbitnijih preduvjeta ubrzanog razvoja gospodarstva i njegovog komplementiranja sa razvijenim gospodarstvima Europske unije, u kojoj bi, nadamo se, uskoro trebali postati i punopravni član. Imajmo na umu da Europska unija u razvoj širokopojasne tehnologije ulaže desetke milijardi eura kako bi konkurirala rastućim gospodarstvima Azije i Amerike. Zato u tom smislu vodimo pravne bitke kod nadležnih institucija, lobiramo kod hrvatskih zakonodavaca, upućujemo apele Hrvatskom saboru, organiziramo konferencije hrvatskih gradova i županija. I upravo su te aktivnosti egzaktni primjer naše poruke da svojom politikom branimo i afirmiramo interese svih hrvatskih građana, sadašnjosti i budućnosti mladog naraštaja. Odbor za kontrolu Gradske skupštine, osporavan i opstruiran u prošlom mandatu, danas je odbor koji privlači